Za sve koji žele sudjelovati u Rural Foto natječaju i nominirati svoje fotografije, evo kako to možete učiniti. Otvorite stranicu Agrokluba i prijavite se sa svojim korisničkim podacima. Ako još niste, kreirajte svoj korisnički račun. Nakon prijave, u gornjem desnom uglu kliknite na ikonu s 3 crtice. Kada vam se otvori izbornik, kliknite na 4. ikonu s lijeva, a onda na klub društvena mreža. Za unos fotografije idete na tab slike, a onda unosite i sliku. Na ovom mjestu ovdje kliknite i odaberete slike sa svojih mobilnih aparata ili kompjutera. Pričekate dok se fotografija učita, a onda ju opišete u ovaj dio. Nastojite kad opisujete sliku istaknuti osobitosti fotografije jer dobar opis znači i više lajkova. Primjerice, ono što je važno je u isto ovo mjesto upisati pripadajući hashtag rural foto i hashtag kategorije u koju nominirate fotografiju, a njih je 4. U ovom slučaju je riječ o prirodi. Nakon toga kliknite Dodaj novi post. I vaša je fotografija objavljena na našoj društvenoj mreži. Nominirana fotografija uz pripadajući opis i hashtag rural foto te hashtag teme, a to su životinje, priroda, selo i proizvodnja, treba biti postavljena na klub od 1. lipnja do 31. kolovoza 2023. godine. Partneri natječaja Rural Foto su tvrtka Pevex i Europska komisija.